Treći svjetski rat Nostradamus je nagovijestio strašan sukob koji će zahvatiti svijet sredinom 21. stoljeća. Počinje 2025. godine, trajući 27 godina. U ovom razdoblju će se voditi bitke između velikih svjetskih sila, uz upotrebu oružja koje će izazvati nezamislivo uništenje, posebno u Europi i Aziji. Mnogi ovo vide kao potencijalni nuklearni sukob, a sudbina svijeta ovisit će o krhkom miru. Veliki potresi kakve svijet još nije vidio pogodit će velike gradove. Kalifornija će biti epicentar katastrofe 2028. godine, izazivajući razaranje duž zapadne obale. Svi pripremljeni planovi bit će nedovoljni, a ljudi će ostati u strahu od novih prirodnih katastrofa. Europa će također osjetiti podrhtavanja koja će utjecati na infrastrukturu i izazvati ekonomske potrese. Asteroidni udar negdje oko 2036. godine. Nostradamus je predvidio da će Zemlja biti na rubu katastrofe zbog bliskog prolaska ili udara asteroida. Dok će se čovječanstvo pokušavati obraniti novim tehnologijama, posljedice će biti dalekosežne. Izazvane poplave, rasaranje obalnih gradova i promjene u klimi zbog udarnog vala. Velika glad u narednim decenijama. Svijet će se suočiti s krizom neviđenih razmjera. Od 2030. do 2040. godine kombinacija klimatskih promjena, suša i sukoba izazvat će nestašicu hrane na globalnoj razini. Čitavi kontinenti će biti pogođeni glađu, a neredi i sukobi za resurse postat će svakodnevna stvarnost. Klimatski kolaps. Klimatske promjene postat će nepovratne. Godine 2035. godine svijet će svjedočiti velikim prirodnim katastrofama, sušama, poplavama i požarima, kako je Nostradamus zapisao. Ljudi će tražiti izlaz iz ove situacije, no sunce, koje je uvijek davalo život, postat će izvor patnje zbog neumoljivog zagrijavanja. Dolazak Antikrista. Negdje između 2029. i 2034. godine na scenu će stupiti mračni vođa koji će svojom harizmom i moći pokrenuti globalni sukob. Ovaj Antikrist će izazvati sukobe između istoka i zapada, a svijet će stajati na rubu novog globalnog poretka. Hoće li ovaj lider uistinu donijeti mir ili samo produbiti podjele, ostaje pitanje. Pad religije. Do 2040. godine religijske institucije kakve poznajemo će početi gubiti svoju moć i utjecaj. Nostradamus je predvidio masovno napuštanje crkvi i porast sekularnog društva, dok će se neki okrenuti novim, radikalnim idejama. Ovaj proces će biti praćen nemirima, jer će ljudi tragati za duhovnim smjernicama u vremenu krize. Kolaps tehnologije. Kako svijet bude sve više ovisan o tehnologiji, Nostradamus je predvidio trenutak kada će doći do totalnog kolapsa. Oko 2043. godine cyber ratovi i tehnološki kvarovi izazvat će kolaps mreža i energije na globalnom nivou. Ovaj događaj će baciti svijet u period tamnog doba, jer će ljudi morati preživjeti bez moderne infrastrukture. Epidemija nepoznatog virusa Nostradamus je pisao o strašnim bolestima koje će pogoditi čovječanstvo, a 2031. godine bi se mogao pojaviti virus protiv kojeg medicina neće odmah imati odgovor. Doktorima će trebati godine da razviju lijek, a milioni ljudi će umrijeti. Ova pandemija će značajno promijeniti način na koji ljudi žive i putuju. Kraj svijeta, iako je daleko u budućnosti, Nostradamus je predvidio kraj svijeta 3797. godine. Do tada će se svijet suočiti s brojnim apokaliptičnim događajima, ali konačni udarac doći će kroz katastrofu koja će uništiti planetu. Hoće li to biti prirodni fenomen
ili posljedica ljudskih grešaka? Nostradamus je ostavio ovu tajnu skrivenu u svojim stihovima.